1, 2, 3, 4, 5. Biram žuto jaje. Žuto jaje iznenađenja. Hajde da vidimo što je unutra. Wow. Ledeno jaje. Toliko je tvrdo. Ovo stvarno nije lako. Ne mogu vjerovati svojim očima. Pogledaj što je unutra. To je Parasaurolophus, igračka dinosaurus. O moj Bože, živ je! Moram nekako odvratiti dinosaura. Ideja! Pokušajmo ga omesti ovim. Da! Napokon sam pobjegao! Jupi! 1, 2, 3, 4. Biram crveno jaje. Crveno jaje iznenađenja. Pogledajmo što je unutra. Već vidim dinosaura. Wow! To je Bajadasaurus. Wow, smiri se. Bajadasaurus, moram bježati. Moram proći pored dinosaura jako brzo. Jedan, dva, tri. Biram plavo jaje. Plavo jaje iznenađenja. Pogledajmo što je unutra. Ovo je ledeno jaje. Pucaj, pucaj, pucaj. Treba mi veći čekić. Oh, vidim dinosaura. To je pterodaktil. Pobjegao je. O moj Bože, živ je. Nije igračka. Ovaj pterodaktil je baš strašan. Moram se sakriti. Da, uspio sam. 1, 2. Biram zeleno jaje. Iznenađenje zelenog jajeta. Pogledajmo što je unutra. Wow, ovo je led. Wow, pogledaj ovog dinosaura. Oh, Sinoceratops. Oh, ne, moram bježati. Što je ovo? Posljednje jaje, ljubičasto. Iznenađenje, ljubičasto jaje. Hajde da vidimo što je unutra. Wow, ovo izgleda kao led. Moram ga razbiti. Idemo. Nije ovo lako. Vidim dinosaura. To je Ceratosaurus. Živ je, nije igračka. Što da radim? Pogledaj što sam našao. Ovo je baš ono što mi treba. Oh ne, dinosaur je ovdje. Što da sad radim? Moram odvratiti pterodaktila.
Gdje da se sakrijem? Iza ovoga. Ne, nema mjesta. Ne, dolazi. O, ormar. Savršeno. Pokušajmo upotrijebiti moj čarobni štapić da pretvorimo dinosaura natrag u igračku. Aha, uspjelo je. Biti igračka ti puno bolje pristaje. A sada idemo spasiti ostale. U pomoć. Uhvatila sam te. Hvala ti, Stefi. Sad se mogu igrati s njim. Pomozi mi. Bježi. Hvala ti, Stefi. Da. Hvala ti, Stefi. Nema na čemu. Pomozi mi. Pomoć. Stefi, stigla si u pravi trenutak. Uvijek rado pomažem. Idemo. Samo malo hrabrosti i malo magije. Sve je opet dobro. Što znače ovi upitnici? Hajdemo saznati. Što je ovo? Juhu. Wow, ja sam superheroj. O ne, podjelava. Vaša današnja lekcija je hrabrost. Morate proći kroz lavu i uzeti kacigu Iron Mana da biste završili izazov. Ali kako da prođem? Vruće je. Ovo bi moglo uspjeti. O ne! Pokušajmo ponovno. O ne! Potonulo je. Trebam smisliti nešto drugo. Napokon, vrijeme je da iskoristim svoju rukavicu. Mea. Aha! Woo-poo-poo. Izazov završen. Hajdemo otkriti što je unutra. Što je ovo? Ja sam gljiva. Vaša današnja lekcija je pomaganje drugima. Morate spasiti princezu. Pronađite sve gljive i novčiće koji su skriveni u cijevima. Pomozi mi. To je Princess Peach. Spasit ću te. Toliko novčića. Prvi korak završen. Idi. Maš gljive. Završeno. Spasio sam princezu. Ovo je za tebe. Sad je moj red. Pitam se gdje su otišli. Zanimljivo. Ej, to. Wow, jesam li ja ninja kornjača? Vaša današnja lekcija je nadvladavanje strahova.
Morate pobijediti zlikovce. Sve je pod kontrolom. Hajdemo početi. To nije bio najbolji pogodak. Uhuhu, uspjelo je. Yeah! I posljednji. Da, prošao sam razinu. Nadvladao sam svoj strah. To je bila prava avantura. Tajna riješena. Tako sam sretan što sam pomogao princezi. Sad znam što učiniti s tim. Hura, uspjeli smo. Danas smo riješili zagonetke. I naučili vrijedne lekcije. Jupi! 3, 2, 1, skinite maske. Tak veliko. Djeco, danas imate sjajnu priliku provesti vrijeme u posebnoj kući i istražiti 12 različitih soba. Prvi kat. Wow, soba za šah, to su velike. Posložimo figure na ploči. Wow, pogledaj ovu. Ova je tako svjetla. Ne boj se biti drugačiji. Jako mi se sviđa ova umjetnička soba. Crtanje je jedan od mojih omiljenih hobija. Wow, samo pogledaj ove markere. Nikad prije nisam crtao s ovima. Pa, hoćemo li pokušati zajedno? Wow, soba za košarku. Ja sam prvak. Pitam se kakva je to soba. To je ono što treba. Sad mi je jasno. Uf, kreativnost zahtijeva hrabrost. Kako ti se sviđa moj novi crtež? Djeco, zapamtite, ne smijete dugo gledati TV. Drugi kat. Wow, ovo je soba posvećena Rubikovoj kocki, a imam neke vještine za to. Pogledaj ovo. Da. Vidite, dečki, svatko to može, samo treba malo vježbe. Dobrodošli u sobu naopačke. Soba za dječake. A, B, C, D, E, F, G. Wow, soba s legom. Kakav nered. Posložimo ga.
sam dobro odradio posao. Dobrodošli na 3. kat. 3. kat. Wow! Ovo je najbolja soba. Wow! Ne znam koju želim. Toliko telefona. Bonjour, madame. Konnichiwa. Guten Morgen. Привіт, як справи? Jezikovne vještine olakšavaju komunikaciju sa svima. Sve je prazno, samo tuš. Ništa zanimljivo. Wow, čarobni tuš. Tako lijepo. Nimalo dosadna soba. Wow, glazbena soba. Glazba i pjevanje su moji omiljeni hobi. Oh my God, I'll have a fun. E-I-E-I-O. Oh my God, I'll have a fun. E-I-E-I-O. Hvala ti. Sviđa li ti se kuća? Da! Ljudi, hajde da igramo skrivača. Sjajna ideja, Ivane. Idemo. Djeca se uvijek igraju.